malom skupu vozača saniteta i sestara, skup je organiziran zbog jedne malo teške, gotovo katastrofalne situacije u sanitetu. Ta situacija je naslijeđena iz Zavoda za hitnu medicinu, iz doma zdravlja, naslijeđena je i 1.6. je sanitet pripojen za Zavod za hitnu medicinu. Međutim, od 1.6. se situacija ne samo nastavila isto, nego se još pogoršala, tako da je situacija još možda, možemo reći, i gora nego što je bila dok su bili zaposlenici u domu zdravlja. Ono što je centralni zahtjev vozača i sestara, to je vozači saniteta traže povrat koeficijenta na 0,95, koji je sada ponižavajući 0,76. Sada vozači hitne, koji spašavaju ljudske živote, nedavno, prije dva dana su spasili dijete koje je bilo bačeno s balkona. Svi znamo, spašeno je, hvala dragom Bogu, a spasili su ga vozači saniteta, odveli su ga u Zagreb. I tisuće života su spasili na taj način, a imaju ponižavajući koeficijent koji je sramotan. Koliko je to prosječna plaća? 3800, dakle, u razini minimalca bruto, što je ponižavajuće. Vozači saniteta imaju odgovornost, složenost posla, oni su u doticaju s pacijentima, rade težak posao, stand by su praktički na dispoziciji 24 sata, oni su dodiru sa pacijentima, sa zaraznim bolestima, praktički su bez odmora, rade vrlo odgovoran posao, sami, bez liječnika, najčešće bez pratnje, bez tehničara, bez sestara, traže povrat koeficijenta. Ono što je ovdje apsurd, da njihovi kolege i kolegice u Splitu, u Umagu, Puli, Zaprešiću, Dugom Selu, Samoboru i nekim drugim gradovima Hrvatske imaju taj koeficijent povećani. Dakle, samo je Zadar u Hrvatskoj iznimka. Ovom prilikom apeliramo na ministra, gospodina Milana Kujundžića. Problema u zdravstvu je jednako previše. Ne trebamo još jedan problem. Ovaj problem se mora hitno riješiti. Na potezu je ministar. Bili smo kod gospodina Orlovića, ravnatelja, prije 3 tjedna. On se oglušio od naše zahtjeve, odnosno distancirao, uputio ih je na upravno vijeće. Upravno vijeće do danas nije odgovorilo na naše zahtjeve. Dakle, ovom prilikom apeliramo na ministra da riješi ovaj problem, da ga riješi na osnovu uredbe Vlade Republike Hrvatske o koeficijentima, da djelatnike saniteta, vozače koji rade težak, odgovoran posao, izjednači s kolegama u Splitu, Puli, Umagu, Rijeci, u Zaprešiću i drugim mjestima, da dobiju veći koeficijent, to oni zaslužuju, da uputišemo i peticiju ministru upravo sutra, ministru Kujundžiću, tražit ćemo inspekcijski nadzor od Ministarstva zdravstva, a istovremeno po potrebi, ako to je zadnja opcija, i dati podnijeti tužbu sudu. A zašto međutim, je to tome tako? To treba pitati gospodina Orlovića. Mi smo njega pitali, on kaže da to tako mora biti, a mi tvrdimo da tako ne mora biti. Tako ne može biti i tako se u Hrvatskoj ne može raditi. Treba se raditi pošteno, treba se poštivati struka, treba se poštivati rad, a ovi ljudi spašavaju ljudske živote. Evo, kažem, pred dva dana su spasili ono dijete i tako tisuće su života spasili. Oni zaslužuju bolje koeficijente. Još nešto, uvjeti rada su katastrofalni. Stara su vozila, preko 4 godine, ljudi nemaju uniforme, zaštitna odjeća je stara. Dakle, jedna vrlo loša slika i situacija u svezi čega se sindikat obratio čak i inspekciji rada. Osim toga, naše medicinske sestre koje su ovdje također su zakinute. Medicinske sestre u zavodu također rade poslove, vrlo odgovorne, rade poslove za koje nisu čak i ovlaštene, za to nisu adekvatno plaćene, traži se i korekcija njihovog koeficijenta, povećanje plaće i za njih. Na potezu je resorni ministar Kujundžić koji bi zaista trebao reagirati. Jedino je Zadar iznimka, odnosno sve hrvatske gradove, pitamo se zašto. Tako to ne može biti, njemu će biti proslijeđena peticija. Pa jeste li se obratili direktno? Za sad ravnatelju Orloviću na sastanku koji je trajao 2 sata, gdje smo mu sve elaborirali, on je onda tražio, rekao da to nema osnova, mi smo mu obrazložili da to itekako ima osnova, jer se uredba Vlade RH mora poštivati, a po njoj vozači saniteta imaju to pravo. Onda je on to prebacio lopticu na upravno vijeće, ista priča. Dakle, nakon toga sad jedino očekujemo od ministra Kujundžića pozitivan odgovor i od Vlade Republike Hrvatske koja je njemu nadležna. Tu ima i puno drugih problema, vode se sudski sporovi sa pojedinim djelatnicima, dakle, loši su uvjeti rada. Dakle, nakon što je ravnateljica doma zdravlja učinila ono što je učinila, dakle, dobila zapravo sanitet u vrlo katastrofalno teško stanje, sad se situacija još pogoršala, kad smo očekivali poboljšanje 1. lipnja, eto, desilo se ovo. Slučaj Lucije Rožić također, koji je apostrofiran prije nekoliko tjedana, ona je tu, dakle, tu je radila izvjesna Lucija Rožić, koja je došla također mimo svih zakonskih pravila, napravila ogromnu štetu, velike gubitke, niko ne zna gdje su novci.
mi smo pitali ravnatelja gdje su nestali novci koje je ona pronevjerila. Vode se sudski postupak, policija je intervenirala. Odgovora nema. Prema tome tražim odgovor gdje su novci, gospodine ravnatelju. Policija, DORH vodi istragu, nadamo se da će državna tijela o tome odlučiti i naći gdje je to nestalo. Ta gospođa je dobila otkaz. Isto tako da kažem, sistematizacija radnih mjesta za sanitet je rađena mimo sindikata. Dakle, puno toga se radi mimo zakona, na potezu je resorni ministar Kujundžić da sredi situaciju u Zavodu za hitnu medicinu. Pod hitno, promptno tražimo vraćanje koeficijenta na 0,95, jer to su složeni, odgovorni, teški poslovi, to nisu jednostavni rutinski poslovi koji su stavljeni pod treću kategoriju. To je apel ministru, jer sva nadležna tijela u Zadru su se oglušila, ali kažem, vrlo je bitno. Svi drugi relevantni hrvatski gradovi, kao Split i ostali, Umag, imaju te koeficijente.